ćemo i ostvariti. A sada bih pozvala rektora Splitskog sveučilišta, profesora doktora Dragana Ljutića, da pozdravi nazočni na otvoru ovu izložbu. Hvala. Drago mi je da smo svi ovdje. Žao mi je, očito ovako dobra djela zaslužuju i veću pozornost, ali šta možemo? Pandemija je takva kakva je, ali ono što izrasta iz ove pandemije, a to je srce naših umjetnika koji svojim djelima itekako će doprinijeti financijski u ovom slučaju da pomognemo evo našim studentima, a čini mi se da ih ima 45 s područja pogođenih potresom. Znači, vidite kako djeca iz drugih krajeva itekako dolaze studirati na naše sveučilište. Ono što proizlazi iz ovih predivnih dijela, već sam spomenuo, jest jedna ljubav. Jedna kvaliteta više što se i borimo za naše sveučilište da nije samo što uvijek govorimo STEM područje, nego upravo i da umjetnost itekako živi u ovoj našoj sredini. Stalno se ponavljam, ali mislim da to zavrijeđuje. 50% umjetnika u našoj državi dolazi upravo sa ovog ovdje lokaliteta. Od naše Zagore prema Primorju i otocima. I imamo se s čim pohvaliti. Ja se zaista zahvaljujem svim umjetnicima na donacijama. Pobrinut ćemo se da skupimo što više novca za najpotrebitije. I rekao sam malo čas, ako koje dijelo i ne bude otkupljeno, ja ću ga sam kupiti. Jer mislim da zavrijeđuje. Zavrijeđuje sve ono što vi zapravo značite za našu sredinu. A da vas nema, naša sredina bi bila zaista siromašna i zato vam se ja klanjam. I zato sam svojom odlukom stavio pod izravni nadzor našu galeriju. Zahvaljujem se i Heleni, zahvaljujem se mojoj pročelnici, cijelome timu, koji su itekako pridonijeli da ova izložba zaživi. Ali vi dobro znate, ne samo ova izložba, nego to je već cijeli niz izložbi upravo u ovom prostoru. Ovom prostoru koji mi dajemo gradu. Sveučilište nije samo sve učimo, nego je sveučilište zajedništvo, univerzitas, zajedništvo studenata i profesora iz kojih niče jedna nova vrijednost. A ta vrijednost je upravo ovo što smo sada tu nazočni, vrijednost darivanja, vrijednost ljubavi, vrijednost umjetnosti koja daje smisao našim životima. Hvala vam velika, ja vam se svima klanjam, napravili ste jednu predivnu gestu s moje strane. Ja ne znam na koji način se odužiti, nego vam svima reći, imate slobodan pristup u ove prostore i ne trebate razmišljati i o svojim financijama, jer ćemo mi ono što je nama interes za promidžbu umjetnosti u našoj sredini s naše strane kao sveučilište napraviti. Hvala vam.